Dobro jutro. Mi smo nadomak Velike Gorice zato što se na ovoj cesti ovdje pored nas na Zagrebačkoj ulici trebalo početi raditi jučer. Međutim, zbog magle radovi nisu počeli pa će krenuti danas. Prošli smo cijelim tim dijelom gdje će se raditi, međutim još uvijek nije ništa postavljeno, očito da se to ostavilo za kasnije. A sljedećih mjesec dana se predviđa da će se raditi na Zagrebačkoj ulici od ulice Rudolfa Fizira do Velikog polja. To je ova ulica pored nas, ulica Rudolfa Fizira koja vodi do međunarodne zračne luke Pleso. Ovo je velika rekonstrukcija, radiše se na 4 kolnička traka u dužini od 3 km, postavljaće se novi asfaltni sloj, a radit će se izmjenično na po jednom traku, drugi će biti slobodan, međutim to će dosta otežati promet na relaciji od Zagreba prema Velikoj Gorici i obrnuto, a dobro je znati alternativne pravce, to je kroz naselja Gradići, Donju Lomnicu, Veliku Mlaku, ali i preko istočne obilaznice. Vrijednost radova je 5 milijuna kuna, a apel roditelja koji žive u ovim naseljima i ovim mjestima preko kojih će se alternativno moći voziti jest da pazite na školarce i da pazite kako vozite, jer te ceste nisu toliko brze kao ova takozvana Velikogorička. E sad, kad smo već nadomak Velike Gorice i Plesa, odnosno međunarodne zračne luke, oni su se jučer pohvalili rekordnim podacima. Kolovoz im je bio najuspješniji mjesec ljetnog reda letenja i kroz Pleso je prošlo ukupno 269.500 putnika. Najavili su također za ovaj zimski red letenja novu liniju koja povezuje sada izravno Zagreb i Varšavu. Ta je izravna linija, izravan let već prošli tjedan krenuo, a negdje od sredine prosinca trebalo bi se isto dogoditi i moći će se letjeti iz Zagreba za Dubaj 3 puta tjedno. Za kraj javljanja odletjet ćemo, da tako kažem, do Koprivnice. Naime, dani grada Koprivnica, oni slave 658. rođendan. Na njihovu svečanu sjednicu gradskog vijeća stiže i premijer Milanović. I on je najavio da će iduće godine biti ispunjeno obećanje koje su dali o izgradnji 20 milijuna kuna vrijednog odjela pedijatrije za njihovu bolnicu. Inače, u Koprivnici je svečano već 10 dana, održavaju se brojni programi, svako može odabrati nešto za sebe. Od današnjeg programa možda možemo izdvojiti, recimo, promotivnu vožnju članova Old Timer kluba Biciklin. Oni centrom Koprivnice kreću u 10 sati, sastaju se na Zrinskom trgu. Toliko za ovo prvo servisno javljanje. Za sljedeće odlazimo do Zagreba ponovno, do Kvaternikovog trga, i to zbog jedne vrijedne humanitarne akcije. Lijep pozdrav! Dobro jutro još jednom. Da, Slavonija se i više od pola godine nakon što su je poplave zadesile bori sa posljedicama tih istih poplava. Zato još uvijek ima humanitarnih akcija koje se organiziraju ne bi li pomogle nekome ili nečemu u tom dijelu Slavonije koji je stradao u poplavama. Zato smo mi danas na Kvaternikovom trgu. Budući da se jedna humanitarna akcija održava ovdje, počela je jučer, a riječ o akciji Vratimo knjige knjižnicama u Gunji. S nama je jedan od organizatora, predstavnik udruge Prošlo strata za budućnost mire, gospodin Miroslav Radniš. Dobro vam jutro. I prije svega pitanje, kako se zainteresirani mogu uključiti u vašu akciju? Dobro jutro. Svi zainteresirani mogu se uključiti tako što će doći na ovaj sajam knjiga, kupiti neku knjigu po prigodnoj cijeni, staviti u jednu posebnu košaru koja će se donirati knjižnicama u Gunji. A svi nakladnici, ima ih 30, svi doniraju knjige za knjižnice Gunje u vrijednosti od 100.000 kuna. Lijepi je to iznos, lijepi je cilj. Je li to za jednu ili za više knjižnica u Gunji? To je prije svega za školsku knjižnicu u Gunji, a biti će nešto i za još gradsku knjižnicu. Kako teče prodaja? Jučer ste počeli, danas je svečano otvaranje u 11 sati. Jeste li zadovoljni dosadašnjom prodajom? Ne, nismo zadovoljni, ljudi još nisu. On je pretjerano atraktivno mjesto za sajmove knjige, ali očekujemo danas da će biti znatno bolje. Sunca ima, danas lijepo je vrijeme, tako da vas kiša ne bi trebala omesti ni na koji način spriječiti, pa vam želim naravno što bolju prodaju i danas i do kraja tjedna. Međutim, Zagreb nije jedino mjesto na kojem će se moći kupiti knjige. Naravno, već sutra počinje sajam knjiga na prokurativama u Splitu, a od 15. do 23. ovoga mjeseca je u Rijeci. Svi gradovi su izišli u susret i ja očekujem da će to biti jedna zgodna akcija i širokoga srca. Vjerujem da će se mnogi odazvati. Svi vi koji ste u Zagrebu, ako biste voljeli biti dio ove akcije, onda znajte da su oni ovdje do subote svakoga dana od 8 do 21 sat, a možemo istaknuti i da će se u četvrtak ovdje na Kvaternikovom trgu održati jedna predstava u 18 sati. Riječ je o predstavi Bonton, autora i glumca Kristijana Ugrine. Gospodine Radniću, hvala vam najljepša i sretno s akcijom. Hvala i vama. Lijep pozdrav iz Zagreba s Kvaternikovog trga.